Lovački psi ističu se svojim iznimnim sposobnostima osjeta mirisa te traganja i vraćanja plijena. Prije nego krenemo s videom, napomenuo bih kako sam ja ljubitelj životinja i apsolutno sam protiv lova na životinje i ne podržavam bilo kakvo nasilje nad životinjama. Ipak, puno me pretplatnika tražilo da napravim video o najboljim lovačkim psima, tako da sam se odlučio napraviti ovaj video u kojem ću također navesti kako svaka pasmina ima svoje posebnosti i svakako može biti odličan kućni ljubimac. Zašto? Lovački psi imaju jako dugu povijest suradnje s ljudima. Oni su pomagali ljudima u lovu, tako da se radi o radišnim pomagačima koji spadaju u sam vrh najboljih obiteljskih pasa. Prije nego krenemo s listom, ako ste novi posjetitelji na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i tako podržite kanal. Sada slijedi lista top 10 najboljih lovačkih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Irijski Setter. Izuzetno dobar kućni ljubimac, Irijski Setter voli djecu, druge pse i strance. Njihov dobar temperament čini ih izvrsnim terapijskim psima u bolnicama, domovima za umirovljenike i školama. Također, Irijski Setteri su živahni, ljubazni, neovisni, energični, druželjubivi i razigrani. U prošlosti su se koristili kao psi za lov na ptice. Irijski Setter je odličan lovački pas jer posjeduje izuzetno izraženi lovački nagon, odnosno želju za lovom. Prilagođeni su za suhe i vlažne predjele. Imaju izuzetno dobar osjet mirisa koji mogu namirisati plijen i pokazivati u njegovom smjeru. Dakle, ovi psi su odlični kućni ljubimci te neumorni lovci. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Beagle. Često spominjani psić Beagle ne samo da je odličan kućni ljubimac za obitelji s djecom, već može biti i odličan mali lovac. Beagle psi su prijateljski nastrojeni, energični, zaigrani, znatiželjni i odlučni. Oni mogu i vole lajati glasno, izuzetno su energični i imaju izraženi lovački nagon. Sve ove karakteristike čine ih dobrim lovačkim psima. U prošlosti su se koristili prvenstveno za lov na zečeve. Zašto? Ovi psići imaju izuzetno dobro razvijeni osjet mirisa i sposobni su psi tragači. Izuzetno su bili dobri za sportski lov na duži vremenski period. Danas je u modi lov s kraćim vremenskim periodom, tako da na svu sreću Beagle nisu toliko popularni kao lovački psi, već kućni ljubimci. Iako ih je teže dresirati, oni su slatki, mali i lijepi psići koji su uvijek spremni za igru. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Španjolski vodeni pas. Španjolski vodeni pas se prvenstveno u prošlosti koristio za čuvanje stada. Ponekad su korišteni kao lovački psi koji su vraćali plijen. Dakle, njihova glavna zadaća bila je vraćanje plijena iz vode. Španjolski vodeni psi su nježni, inteligentni, odani, radišni i atletski. Ove pse je lagano dresirati, obožavaju imati zadatak i jako su atletski, što im omogućava da budu dobri za razne zadatke, uključujući i pseće sportove. Nisu previše tolerantni prema drugim životinjama, djeci i strancima. Također mogu biti izuzetno teritorijalni, tako da je rana socijalizacija apsolutno neophodna za ove pse. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Vajmarski ptičar. Vajmarski ptičar je veliki pas koji su se originalno uzgajali za potrebe lova. U novije vrijeme služili su plemičkim obiteljima kao psi za lov na veprove, medvjede i jelene. Vajmarski ptičar psi su tvrdoglavi, osjetljivi, izdržljivi, inteligentni, energični, oprezni, snažni i brzi. Izuzetno su inteligentni, dobri prema ljudima, ali imaju izraženi lovački instinkt, što ih čini primamljivim izborom za lovačke pse. Kao lovački psi dobri su za pronalaženje, praćenje, upućivanje i lov na kopnu i moru. Ipak, preporučuju se lovcima koji također žele i obiteljskog psa. Zahtijevaju puno pažnje i rada te obožavaju sudjelovati u aktivnostima obitelji. Na 6. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Jazavčar. Jazavčar pas je odličan mali pas lovac koji je nadaleko poznat kao odličan pas za lov na jazavce, zečeve i lisice. Imaju izuzetno dobar osjet mirisa. Iako nisu lovci na veliki plijen, oni imaju dobar miris kojim mogu lagano locirati i upućivati na plijen. Ipak, oni mogu biti i dobri i posebni kućni ljubimci. Posebni su zbog svog izgleda, odnosno dugim leđima. Oni vole djecu i obožavaju se igrati s obitelji. Jazavčar psi su tvrdoglavi, pametni, predani, živahni, razigrani i hrabri. Mogu se lagano prilagoditi životu u stanu, ali zahtijevaju puno fizičke aktivnosti. Bit će dobri sa svim članovima svoje obitelji dok strance ponekad ne toleriraju. Iz tog razloga obvezno ih je rano socijalizirati s raznim ljudima i životinjama.
Na petom mjestu listi nalazi se pasmina pasa Američki lisičar. Američki lisičar pasmina razvijena je isključivo za sport lova na lisice. Imaju agilnost, izdržljivost, brzinu, lovački nagon i to ih čini dobrim psima za lov. Američki lisičar psi su inteligentni, ljubazni, odani, neovisni i dragi. Ovi psi bolje se uklapaju u seoske pse. Zašto? Oni vole lajati te imaju izuzetno jaki prodaran laviš koji se čuje kilometrima. Upravo to ih čini ne najboljim psima za život u stanu. Američki lisičar psići vole biti neovisni, odabiru jednu osobu koju slijede, ali također ne vole slušati naredbe. Dresura poslušnosti je apsolutno neophodna za ove pse. Na četvrtom mjestu liste nalazi se pasmina pasa engleski setter. Engleski setter je pas srednje veličine koji je stvoren za lov na divlje životinje poput prepelica i fazana. Ovi psi su aktivni i preferiraju život kod aktivnih obitelji ili lovaca kojima je lov hobi. Engleski setter psi su nestašni, nježni, inteligentni, prijateljski, energični i predani. Oni naprosto obožavaju vlasnike, djecu, strance i druge pse. Ne samo da su odlični lovci, već su i odlični prijateljski kućni ljubimci. Oni će vas uvijek upozoriti lajanjem na dolazak stranaca, ali će biti prijateljski nastrojeni prema njima. U nastavku videa ćete vidjeti top 3 najbolje lovačke pasmine pasa na svijetu, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najboljih lovačkih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina engleski pointer. Engleski pointer psi koristili su se kako bi pokazivali u smjeru plijena, posebno ptica i malenih životinja poput zečeva. Engleski pointer psi su nježni, dobri, susretljivi, aktivni, natjecateljski i oprezni. Dakle, ovi maleni, aktivni, agilni i poslušni psići mogu se koristiti kao lovački psi, ali također mogu biti i dobri kućni ljubimci. Ipak zahtijevaju jako puno fizičke mentalne stimulacije te se ne preporučuju početnicima. Na drugom mjestu liste najboljih lovačkih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Zlatni retriever. Izuzetno prijateljska i popularna pasmina pasa Zlatni retriever je zapravo jako dobra za lov. Kao što im i samo ime kaže, oni vraćaju plijen. Zlatni retriever psi su prijateljski nastrojeni prema svima, samouvjereni, odani, razigrani, ljubazni, pametni i pouzdani. Ovi psi izuzetno su dobri i koriste se za razne zadaće. Oni su odlični psi vodiči za slabovidne i slijepe osobe, te psi za traganje i spašavanje. Tako je, iako imaju slabije izraženi nagon za lov, može ih se izuzetno lagano dresirati da budu pomagači ljudima. Ovi veliki psi su uistinu bili pomagači ljudima od davnina, a po njihovoj trenutnoj popularnosti vidi se da će tako i ostati. Slijedi najbolja lovačka pasmina pasa na svijetu, spremni! Najbolja lovačka pasmina pasa na svijetu je pasmina Labrador Retriever. Labrador Retriever psi su dobri čovjekovi prijatelji, ali i radni psi. Oni su se u prošlosti koristili kao psi koji su pomagali ribarima. Oni su vukli mrežu i dohvaćali ribu. Danas se ovi psi koriste za razne zadatke pomoći ljudima, a jedan od njih je i vraćanje plijena u lovu. Labrador Retriever psi su prijateljski nastrojeni prema svima, miroljubivi, druželjubivi, privrženi, energični i razigrani. Dakle, oni su prijateljski i dobri obiteljski psi, ali također vole pomagati ljudima i imaju jako dobar razvijen njuh. Kod lova mogu pratiti, detektirati, donositi i upućivati na plijen. Sve ove zadaće oni obavljaju izvrsno i upravo zato mogu biti odlični lovački psi. Ipak, oni su prije svega i jako dobri kućni ljubimci. Labrador Retriever psi su izuzetno osjetljivi i energični, tako da zahtijevaju puno pažnje vlasnika. Dakle, od svih vrsta pasa, psi koji se izdvajaju po iznimnim lovačkim karakteristikama praćenja i vraćanja plijena se navode kao najbolji lovački psi na svijetu. Ja ne podržavam lov na životinje i želio bih navesti kako sve prethodno navedene pasmine spadaju u sam vrh izuzetno dobrih kućnih ljubimaca. Posebno se preporučuju za obitelji s djecom. Zašto? Pravi lovački psi su energični, atletski i izdržljivi te su pogodni za pseće sportove i aktivne obitelji koje će provoditi vrijeme s njima u aktivnostima. Dakle, lovački psi su prije svega vjerni i aktivni čovjekovi pomagači i najbolji prijatelji. Postoje li posebni zahtjevi za vlasnike lovačkih pasa? Na što trebaju vlasnici pripaziti? Prvo, lovački nagon. Sve životinjice koje su manje od njih su potencijalni plijen. Kao takvi, apsolutno ih je neophodno rano socijalizirati s raznim životinjama kako bi se prilagodili na njih. Drugo, voli pojuriti za plijenom.
Ponekad čak i dobro socijalizirani i istrenirani lovački pas pojuri za nekom životinjom koja mu je interesantna. Koje su mjere preventive? Vlasnicima lovačkih pasa apsolutno savjetujem da drže psa na uzici kada ga vode u šetnju. Također, kada su pušteni kod kuće, potrebno je da dvorište bude ograđeno, te nemojte zaboraviti zatvoriti ogradu. Treće, energičnost i izdržljivost. Kod lova je potrebna energičnost i izdržljivost, tako da se često radi o visokoenergičnim psima koji kao kućni ljubimci zahtijevaju puno fizičke stimulacije. Mogu biti i jako destruktivni, te puno lajati. I četvrto, teža dresura pasa. Iako su lovačke pasmine pasa izuzetno inteligentne, one mogu biti tvrdoglave i mogu imati problema sa zadržavanjem pažnje. S njima je jednostavno teže raditi i potrebno je poznavati tehnike dresure pasa i imati strpljenja. Ipak ljubiteljima pasa posvećenost svojim kućnim ljubimcima nije problem, zar ne? Ako sam propustio određene pasmine ili želite podijeliti s nama neke informacije, svakako vas pozivam da ostavite komentar u opisu. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najpametnijih, najubojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!